Dragi moj, jedan veliki pozdrav iz Sjenice, gdje se trenutno nalazim u ranim jutarnjim satima. Krenuli smo na dvodnevni izlet u Novi Pazar. Ima nas negdje oko 47. Nadam se da će nam biti lijepo. Vrijeme nije tako ni loše. Malo je oblačno. Još uvijek je rano. Vikend je. Tu je jedan dio moje grupe s kojom ja krećem u Novi Pazar. Alema, što imaš da kažeš za bosanski dernek? Ništa, svaka čast, nastavite kako. Ajša, ti? Podrška. Preslično. A ove dvije dame što šetaju, one su izgleda herke. One su tvoje osta. Naše romaninke. Jeste, jeste. Mola. Komšinice. Dobro, dojte na pesku. Zabilježit ćemo par kadrova sa našeg putovanja. I našeg druženja. I popili smo mi jutarnju kafu. U Sjenici. U Sjenici. Ona nam je bila tamo u Međuđi nešto malo. Ja nisam sreću. Porijetka. Ova nije htjela ni da pije. Nije naša ona kakva. Gdje smo li parfeme uzeli? Vrbak, bit ćemo smješteni. Počela je lagano kišica da trusi, smeće ima kao i svugdje. I tako, u Novom Pazaru, kome je danas rođendan? Kome je rođendan? Tebi, koliko godina? Sedam. Sedam, bravo Ajša, ti si velika djevojčica. A vidi tamo golubova, što ima kao na baščarši, jel tako? Pa da. Gospodjo, jeste li se umorili? Od ovog puta. Terzo. Ja. Je se umorla? Nisam, ali ja sam odmorala u bus. Jel da? U
Dragi moji, moram vam pokazati ovu ljepotu od ovog cvijeća u ovom hotelu. Ja sam na prvu mislila da je ovo plastično cvijeće, međutim ovo cvijeće je svo živo, tako da kažem, ne znam zaista koliko nekom treba vremena da bi ovo sve doveo u red i da bi održavao. Inače, predivan hotel sa predivnim sobama i, kao što možete vidjeti, sa predivnim cvijećem. Tu se nalazi u sredini jedna prelijepa fontana koja dopunjuje ovu svu ljepotu. Cvijeće je zaista, zaista prelijepo. Ovako izgleda stepenište u ovom hotelu.